premijer je također razina štićene osobe kao što je predsjednik, kao što je predsjednik Sabora. Pogledajte koliko su oni puta koristili Black Hawk, to jest oružane snage i resurse oružanih snaga i MORH-a Vlade Republike Hrvatske za svoj prijevoz. Znači, slažem se s time. Druga stvar, moramo kontekst cijele situacije sagledati i ovu moju izjavu kao takvu i promatrati, donesti zaključak iz njega. Vraćamo se u 2020. godinu, mjesec rujan, kada odlukom predsjednik Milanović donosi da je njegov zahtjev za korištenje broda, nakon korištenja broda kojim je putao u Albaniju 6 dana, vojnog broda, stavlja klasificiranu kategoriju, to je tajnost. I od tada do danas, on svojim zahtjevom, koji je klasificirani tajan, traži podršku, traži prijevoz, da li je to helikopter, da li je to brod, da li je to nešto drugo, obilazeći u potpunosti kabinet ministra i ministra kao takvoga. Ja želim samo naglasiti jednu stvar, da ja poštujem naravno zakon i poštivat ću dalje zakone, ali mi je tu jedna mala nelogičnost. Ja odgovaram za taj proračun ja lobiram za njega u Vladi Republike Hrvatske, donosi ga naša parlamentarna većina i moja borba za bolji status hrvatskog vojnika, časnika, dočasnika je počela od prvoga dana. I sve što se događa, a trošak je na oružanim snagama, ja kao ministar to želim znati ili ja odgovoram za provedbu proračuna, kazneno, krivično odgovoram za to. Sat letenja Black Hawkom je skoro, čini mi se, 8 ili 9 tisuća eura. Pa onda vi računajte to. Broj letova i broj i mjesto gdje je letio predsjednik, ja ne znam i nemam tu evidenciju, ni ti koji iz mog kabineta ima tu evidenciju. VSO-a slobodno neka istraži sve što treba istražiti i ono što je ključno za naglasiti, preko 10 adresa u MORH-u mora proći, ali ne i ministra, odabir, to jest odabir, odobrenje ili ne samo odobrenje, samo ispunjavanje zahtjeva predsjednika Republike Hrvatske da koristi resurse MORH-a.